Kopfhänger. Pozdrav, mi smo udruga Unity TBG, bavimo se najviše slacklineom, kao što možete vidjeti. Ples na svili, žongliranje, poi-poi, akra yoga, svašta nešto drugo. Sada se nalazimo u Gortonovoj uvali gdje imamo promo event školice koja će krenuti sljedeći tjedan u srijedu u dnevnom boravku u Rojcu. Za školicu možete nam se slobodno javiti na Face-u Unity TVG. Imamo event već koji je vani i imamo stranicu gdje se možete prijaviti i to je to.